Je li vam ovo poznata situacija? Imam 3 male mliječne čokolade. Za svaku sam platila njenu punu cijenu, ali sam samo u jednoj dobila 100 grama čokolade koliko sam i očekivala. 40 grama u ostale 2 čokolade umjesto mene pojela je šrinkflacija. Pozdrav svim pametnim kupcima od pametne košarice. Danas se bavimo jednim prikrivenim fenomenom koji često utječe na naše novčanike i budžete – šrinkflacijom. Naziv šrinkflacija skovana je od engleskih riječi shrink i inflation, odnosno smanjenje i inflacija. To je praksa koju koriste tvrtke kako bi održale ili čak povećale svoj profit, a da se pritom ne vidi da su povećali cijene. No kako im to uspijeva? Jednostavno, proizvođači smanje gramažu ili litražu popularnih proizvoda, ali tu informaciju ne podijele javno sa svojim potrošačima. Dapače, računaju da zbog moćne navike i nepažnje pri kupovini nećemo primijetiti da smo za istu cijenu kupili manji proizvod. Sada vam je jasno otkud riječ shrink u imenu. Kada sam kupila ovu čokoladu, platila sam istu cijenu koju je imala i kada je brojala 100 grama. Da nisam gledala gramažu, mislila bih da se ništa nije promijenilo. No u stvarnosti, ova je čokolada poskupila za čak 25%. Možda se pitate kako nam je to promaknulo. Zato što se malo toga promijenilo na samoj ambalaži. Čokolada je malo manja, malo tanja i kada je uzimate s police, teško ćete primijetiti koliko je sada manja. Razliku vidimo tek kad je usporedimo sa proizvodom očekivane gramaže. No čokolada nije jedini proizvod koji je prošao proces šrinkflacije. Sada ću vam pokazati kako različiti proizvodi s vremenom postaju manji, a time i skuplji. Ovdje imam proizvode koji nisu prošli šrinkflaciju. Sadržaj pakiranja je točno onakav kakav očekujemo. 1 kg sladoleda, kilogram instant napitka od naranče, čips od paprike od 150 grama, pahuljice od 375 grama. Pogledajmo sad koliko manje proizvoda dobijemo kada kupimo popularne brendove koje je pojela šrinkflacija. Ostali smo bez barem jedne porcije sladoleda jer je pakiranje popularnih sladoleda sada 900 ml umjesto 1 litre. Isto vrijedi i za čips mnogih poznatih proizvođača koji sada pakiraju 140 umjesto 150 grama. Iako vrećica izgleda potpuno jednako. Pakiranje instant napitka od naranče koji pijete od djetinjstva sada je 900 grama umjesto kile. To je više od litre soka manje. Pahuljice više nisu 375 grama nego 350, a vrećica koju ste stavili u košaricu izvana je jednakog izgleda i gotovo istih dimenzija. Koliko je to manje doručaka za vašu obitelj, a platili ste istu cijenu? Možda se na prvi pogled ne čini kao da je riječ o velikim količinama proizvoda, no šrinkflacija tiho gricka naš kućni budžet, pogotovo kada je riječ o proizvodima koje kupujemo redovito. A znate li da vas ni zaštićene cijene ne štite od šrinkflacije? Uzmimo primjer toaletnog papira. Pakiranje troslojnog papira od 10 rola tako može imati maksimalnu cijenu od 2,99 €. No pazite sad, rola može biti ovakva. Ili može biti ovakva. To nije definirano kada je postavljena fiksna cijena. Ovdje vidimo kako nam šrinkflacija otežava da usporedimo cijenu proizvoda, jer je pojedinačna cijena po roli, ali nije regulirano koliko velika ta rola mora biti. Šrinkflacija nas pogađa na više načina. S jedne strane, kao što smo vidjeli, dobivamo manje za svoj novac. Problem je i što se smanjenja proizvoda ne komuniciraju javno, pa je cijela praksa obmanjujuća i ruši povjerenje u proizvođače. No dodatan problem je i što nam zbog šrinkflacije postaje teže usporediti cijene proizvoda. Ako imamo čokoladu od 75, 80 i 100 grama, teško nam je na licu mjesta odraditi mentalnu matematiku kako bismo vidjeli koju nam se najviše isplati kupiti. No ne brinite, borba za fer i pristupačnu košaricu nije izgubljena. Ovo će vam pomoći da izbjegnete utjecaj šrinkflacije. Prvo, ne gledajte pojedinačne cijene, već cijene po kilogramu ili litri. Trgovine ih po zakonu moraju istaknuti, a pomoći će vam da usporedite cijene proizvoda, pa čak i da vidite je li cijena rasla.
i je li se proizvod smanjio, a cijena ostala ista. To nije uvijek jednostavno, kao što smo vidjeli na primjeru toaletnog papira, gdje osim broja rola moramo pripaziti i na broj listića, jer se role mogu razlikovati u veličini. No i taj primjer nam pokazuje da uvijek postoji način da usporedimo proizvode, samo ponekad u to treba uložiti više truda. Kupujte na akcijama i u većim količinama kada je to moguće i isplativo. Ovaj savjet vrijedi pri svakoj pametnoj kupovini, pa tako i kad je riječ o šrinkflaciji. Nemojte kupovati slijepo vjerujući brendovima koje ste uvijek kupovali. Razmislite i o alternativama, pogotovo trgovačkim robnim markama koje mogu cijene održati nižima tako da štede na oglašavanju, transportu i pakiranju, a ne na samom proizvodu. Sada znate sve što trebate da u sljedećoj kupnji izbjegnete zamke šrinkflacije. Za još korisnih savjeta zapratite Pametnu košaricu.